kao dio poljoprivrednog odjela Požeškog veleučilišta u Vinogorju Kutjevo nalazi se nastavni objekt namijenjen studentima stručnog studija vinogradarstvo, vinarstvo, voćarstvo. Objekt je smješten na južnim obroncima Papuka uz rubove parka prirode. U sklopu nastavnog objekta 2006. godine posađen je vinograd sa zastupljenim bijelim sortama grošća. Na položaju Vražjak nadmorskoj visini od 250 metara i površini nešto većoj od 4 hektara između Podgorja i Vetova prevladava graševina koja čini 50% nasada. U istim omjerima dostupni su Chardonnay, Pino bijeli, Pino sivi, Muškat žuti i Sauvignon. Ukupan broj trsova bijelih sorti iznosi nešto manje od 20.000. Na položaju gradina iznad Vetova i nadmorskoj visini od 350 metara gdje su smješteni vinogradi starih Požežana, 2007. godine podignut je nasad crnih sorti veličine oko 2 hektara. Crni sortiment čine Pino Crni, Merlot, Cabernet Sauvignon, Syrah i Zweigelt. Vinova loza posađena je na različitim podlogama i s promjenama u vidu različitih klonova pojedinih sorti. Osim spomenutih koje uglavnom služe za proizvodnju sortnih vina, u nasadu se nalazi oko 30 sorti namijenjenih u pokazne svrhe. Vinograd obrađuju studenti pod mentorstvom svojih nastavnika. Kroz praktični program omogućena im je edukacija i svladavanje struke. Podrum Požeškog veleučilišta izgrađen je 2006. godine u općini Kaptol, župi Vetovo, točnije iznad Vetova. Osim panoramskog pogleda koji se pruža iz jedne od najljepših učionica, u podrumu je smještena sva oprema koja je potrebna studentima kako bi proizveli vina vrhunske kakvoće. Iako treba imati na umu činjenicu da se vino ne proizvodi vrhunskom opremom, već srcem. Stoga je jedan od zadataka nastavnika veleučilišta u Požegi polaznicima usaditi tu neophodnu ljubav prema vinu i struci. Svaki student tijekom godine sudjeluje u proizvodnji grošća, nakon čega isto grošća preradi u vino. U sklopu vježbi iz kolegija tehnologija vina i stručne prakse polaznici dobivaju vlastitu bačvu u kojoj pod mentorstvom nastavnika proizvode svoje studentsko vino. Ono u konačnici služi kao materijal za izradu završnog rada. Svrha bačve u podrumu je ispitivanje različitih tehnoloških postupaka pri proizvodnji. To bi značilo da u 100 posuda imamo isto toliko različitih vina koja služe za edukaciju studenata, vinogradara i vinara te stručni i znanstveni rad nastavnika. Cilj naše proizvodnje je postizanje vina najviše kakvoće. Iz ponude izdvajamo sve crne sorte koje neovisno o vinogradarskoj godini nose najvišu oznaku, isto kao i muškat žuti. Tijekom posebno povoljnih vinogradarskih godina studenti imaju priliku sudjelovati u proizvodnji predikatnih vina najviše kakvoće, kao što su primjerice izborna berba, prosušenih bobica ili ledena berba. Vina se mogu kupiti u vlastitoj prodavaonici u dvorištu veleučilišta te na tržištu u Zagreba, Slavonije i Baranje. Ona odabrana izlažu se na vinskim sajmovima i natjecanjima za što je naša institucija dobila brojne medalje i priznanja. Nastavnici veleučilišta u Požegi posebno su ponosni na svoje vrhunske proizvode kao i na buduće kolege studente.